Članovi SDP-a na godišnji odmor otišli su razjedinjeniji nego ikad. Četvorica suspendirana člana predala su žalbu statutarnoj komisiji na suspenziju, čeka se odluka. U međuvremenu u javnosti se i dalje najviše pratio svaki korak aktualnog šefa Davora Bernardića, koji se o političkim aktualnostima i problemima kojima se Hrvatska ovog tjedna bavila oglasio tek jučer. Što stranku čeka na jesen? Jutro se razgovaramo sa Aleksandrom Kolarić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, prije nego se okrenemo samoj situaciji u stranci, pratili smo dakle cijeli ovaj tjedan ovaj tragični slučaj u Zaprešiću. Mnogi su zamjerili Davoru Bernardiću što se nije oglasio o tome, pa evo sve do jučer. Kako to komentirate? Pa trebala je stranka službeno, ako ne već Davor Bernardić, trebala je stranka službeno reagirati i sa političkim stavom i sa zahtjevom ranije za ostavku ministra Kujundžića. To je sasvim jasno. Ključni, ovo što je ovaj slučaj nesretni, tragični ukazao je dakle taj ključni propust da ministar Kujundžić već 2 godine upravlja tim ministarstvom, jer sad će još malo biti pa 2 godine, i da 2 godine nije niti pokrenuta, a kamoli implementirana reforma recimo ovako bitnog sustava unutar javnozdravstvenog sustava kao što je hitna medicinska pomoć. I tu je glavna odgovornost. Da, naravno, ali pretpostavljamo da će SDP onda podržati ovaj zahtjev oporbe, što MOST zapravo želi pokrenuti o opozivu ministra. Pa ja nemam osobne informacije iz stranke, dakle ne mogu govoriti u ime stranke, ja se mogu samo izraziti nadu da će to podržati. Evo, primijetili smo dakle da nije prvi put da Davor Bernardić izbjegava na neki način medije, sve rijeđe se zapravo nekako oglašava o tim bitnim stvarima, je li to možda neki znak da se bliži on i njegov kraj u SDP-u? Pa to ne znam, to je teško reći. Mnogi članovi, a i simpatizeri to gledaju i čekaju što će se dogoditi. Činjenica je, i to vidimo, to traje praktički od trenutka kad je Davor Bernardić izabran, da njegova komunikacija sa masovnim medijima nije odgovarajuća i da ne donosi niti njemu, niti stranci političke poene, a to je ono što bi trebalo. Znači da on kroz masovne medije ne uspijeva poslati poruke našim glasačima. To svi vidimo, znači to nije sporno. Rekli ste evo da se stranka trebala oglasiti o Zaprešiću, prije svega o ministru Kujundžiću, s ove komunikacijske strane. Kako ste vi doživjeli poruke koje je zadnjih tjedan dana ministar slao? On je naime uvjeren da su ljudi uglavnom zadovoljni sustavom zdravstva u Hrvatskoj. Pa ministar Kujundžić kao da živi u nekoj paralelnoj stvarnosti. Mi svi koji koristimo sustav javnog zdravstva znamo kako to izgleda. Znamo da se nam neke pretrage jako dugo koje su hitne mora čekati. Znamo kakva je razina usluge u nekim bolnicama, znamo koji su problemi sa kojima se mi kao pacijenti potencijalni ili kao građani susrećamo, tako da zaista ne mogu shvatiti otkud ti podaci da su hrvatski građani zadovoljni hrvatskim zdravstvom. Jasno da nisu zadovoljni. Ali kažem, ključni propust kod ministra, komunikacija nije bila dobra. Očito je da je prije jučerašnje, ili jučer bila ova izjava, ali prije jučerašnje presice netko sjeo sa ministrom i dao mu upute, jer te izjave su sad bile već fokusiranije i bolje na jedan način, makar je i na toj presici napravio opet političku pogrešku, jer kad govori se o tako ozbiljnoj temi, to nije situacija u kojoj se ideš obračunavati sa bivšim političkim partnerima, znači s MOST-om se išao obračunavati. Ja mislim da je to bilo u tom trenutku pogrešno, ali kažem, ključni problem je što u 2 godine ministar nije napravio nikakav značajan pomak u zdravstvenom sustavu. I to je osnovni problem i to je razlog. To bi trebao biti razlog traženja njegove ostavke. A hitna pomoć medicinska je to pokazala. Znači, ovaj tragičan slučaj je jednostavno reflektor se na to uperio i pokazalo se da je postojao čak i nacrt neke male reforme, znači da se zna u kojem smjeru se mora ići. Tu je ključni problem vezan uz ove timove na terenu hitne medicinske pomoći, gdje je jasno po zakonu medicinske sestre i tehničari ne smiju davati nikakve lijekove bez liječnika. Recimo, to je jedna od stvari. Ima još stvari koje su sa tom reformom koja je navodno u ladicama ministarstva s tim prijedlozima izmjena. Pa evo, već 2 godine je još od prošlog ministra to u ladici i očito je da tu nije ništa učinjeno. Sad je pitanje šta je u drugim dijelovima zdravstva učinio ako u hitna medicinska nije ništa učinjeno. S obzirom evo i na sve to, je li vas iznenadilo što na toj presici koju je održao prekjučer nije dao ostavku? Zapravo se u kuloarima pričalo da bi do toga i moglo doći. Pretpostavljam dakle da taj nalaz inspekcije mu je na neki način išao u korist, pa vjerojatno da je bio negativan, bi do ostavke došlo. Pa nisam bila sigurna hoće li biti ostavka ili ne. Teško je to bilo procijeniti samo po toj najavi preskonferencije. Mi koji
promatramo i analiziramo politiku, znamo, uvijek gledamo jedan korak napred, znači njegova ostavka ili njegova smjena, jasno je da on tu ne želi dobrovoljno otići, znači njegov povratak u Sabor, što je Plenkoviću s obzirom na tanku većinu ponovno otvara problem. Ne kažem da bih to razumjela ili da bih to zato opravdavala, ali je to politička stvarnost iza tog čina, a i ne očekujem neku veliku odgovornost od članova ove vlade političku. Znači, nemam neka velika očekivanja od ove vlade, tako da mi nije previše iznenadilo da nije dao ostavku. A da je trebao, jasno da je trebao. Ali bit će zanimljivo vidjeti kako će reagirati sad i koalicijski partneri, ali ne samo i partneri, već stranke koje daju potporu vladi, dakle, ovisno dakle, o čemu se glasa. Većina tih koalicijskih partnera bila je tijekom ljeta ovdje i upravo su izražavali nelagodu i nezadovoljstvo radom ministra, neki baš konkretno ovog, a neki općenito zdravstvenim sustavom. Da, mislim da nas čeka na jesen u Saboru popilična burna situacija i to utemeljena burna situacija vezana uz ministra Kujundžića i kvalitetu njegovog dosadašnjeg rada i propitivanje njegovog opravdanosti njegovog ostanka. A vidjet ćemo kako će koji od političkih partnera premijera Plenkovića u Saboru tada postupiti. Evo, Kujundžić je rekao kako u ovom slučaju nema političke odgovornosti, o tom potom. Ima li političke odgovornosti kod gospodina Obersnela? Evo, HDZ, MOST pametno smatraju da on mora otići zbog, pa kažu, svojih propusta vezano uz riječku pročelnicu za sport. Ovo što se dogodilo sa, znači ova nesreća koja se dogodila zbog vožnje u alkoholiziranom stanju je rezultat krajnje neodgovornog ponašanja te osobe. Znači te gospođe iz te pročelnice iz Rijeke koja je ujedno i članica SDP-a. Prva reakcija sada kada se to dogodilo je bila gradonačelnika u redu, rekao je da će suspendirati. Ono što građani, jasno da građani uvijek zahtijevaju, što je logično, otkaz u ovakvim slučajevima. Ono što građani ne znaju su zakonska ograničenja. Dakle, koliko je meni poznato prema zakonu o namještenicama i službenicima, otkaz se može dati tek kada je pravomoćna presuda. To su zakonska ograničenja. Ja ne kažem da ona nije zaslužila otkaz, jasno da je zaslužila otkaz, ali tu su svakom dužnosniku vezane ruke. Ono što je bitno načelno, pa tako i u ovom slučaju, je da se mi kao stranka u postupcima kad imamo ovakve situacije, dakle nepoštovanja zakona ili ovako neodgovornog ponašanja spram društva koje je u ovom slučaju rezultiralo teškom tragedijom, dakle jedan čovjek srednje dobi, jedan muškarac, otac i suprug je poginuo zbog njezine neodgovornosti i vožnje u pijanom stanju, moramo postupati odgovorno spram društva, a ne postupati na način da štitimo mangupa u našim redovima, pod navodnicima, kako se to često kaže. Stoga sankcija, suspenzija je ono što je sada bilo moguće. Najava izbacivanja, to jest najava sankcioniranja stranačkog je također nešto što je nužno. Ali ono što je nužno je da to pokažemo u svakom slučaju. Dakle, da tu budemo principijalni. I tu je negdje prostor u kojem SDP kiksa već godinama. Dakle, to nije sad se pojavilo sa ovim tragičnim slučajem. Mi imamo situaciju u stranci da je ponovno primljena u članstvo i da je omogućena kandidatura čovjeku koji ima pravomoćnu presudu za politički mito i korupciju. Ne samo to, čovjeku koji ima dva otvorena kaznena procesa, dakle potvrđene optužnice i procesi traju. Tako da ja mogu samo pozvati vodstvo stranke i predsjedništvo da iskoristi svoje ovlasti iz članka 32. statuta i da na isti odgovoran način pokaže građanima da SDP nije stranka koja na izvršnim pozicijama ili na bilo kojoj poziciji u stranci želi ljude poput Željka Sabe. O njemu govorim. Dakle, Željko Sabo je vraćen u stranku. Njemu je omogućena kandidatura za predsjednika gradske organizacije Vukovar. To je čovjek koji vodi gradsku organizaciju Vukovar. Naš statut omogućava predsjedništvu stranke da sankcionira, to je suspendira svakoga tko ima otvoren kazneni proces. On ima dva i jedan iza sebe sa pravomoćnom presudom. To je ono gdje mi moramo pokazati principijelnost. A ne samo na slučaju, ovo je nužno bilo ovako riješiti, ali ovdje se radi o osobi koja u stranci nije na nekoj moćnoj poziciji. Ona je bila značajna pozicija u gradu Rijeci, ali u stranci nije. Prema tome, tu je bilo lagano, relativno lakše pokazati principijelnost. Mi to moramo pokazati na svakom slučaju. A Sabo je gorući slučaj. Ne moram vam reći da je nakon izbora Sabe išla ostavka predsjednika Foruma mladih, izvrsnog kadra, Dejana Gemerija u Vukovaru, koji je rekao da ne želi biti više predsjednik Foruma ako stranka promiče ovakve ljude. Ne moram vam reći da je zbog njegove kandidature, koja je zamalo prošla na mjesto županijskog šefa, dakle sad je gradski, želi biti županijski, raspušteno vodstvo cijele te organizacije i da ne postoji sada vodstvo. Da se lokalni SDP-ovci bune. Prema tome,
sasvim jasno i glasno pozivam predsjedništvo stranke da izvoli ispoštovati statut i da suspendira Sabu sa dvije kaznena postupka otvorena sa pozicije šefa gradske organizacije Vukovara. To su stvari koje moramo rješavati. Zato smo na 18%, jer nismo bili principijelni, jer nismo bili dosljedni. Ovo sada je dobar postupak. Dakle, kad se dogodi ovakva tragedija, i jasno da stranka i gradonačelnik u ovom slučaju mora postupiti odgovorno. Postavlja se pitanje je li ju trebao lani sankcionirati. Ja nisam detaljno, znači pred godinu dana. To je ono što se zapravo najviše zamjera. Ovo se nije dogodilo prvi put. Bila je prometna nesreća u kojoj su ozlijeđeni ljudi. Da. Prije toga pišu evo mediji danas u nesreća u kojoj se ona zabila pod utjecajem alkohola u zid. I to je druga, jer je izašlo da je bila i treća. To je prva bila pred 2002. a lani je bila druga. Da, gledajte, ja sad ne znam da li je Obersnel imao saznanja o tome što je bilo pred 2002. i što je točno bilo ovo lani. Znam što je bilo, dakle, izazvala je nesreću i pobjegla, to je jasno. Ja bih rekla da je trebalo i lani razmisliti o drugačijem postupku, apsolutno. Znači, jasno da nije njezin šef, dakle, gradonačelnik, odgovoran za to što se dogodilo. Ali ne bi sada stranka imala ovakvu štetu i ne bi se ovo sada događalo da se lani reagiralo. Tako da mislim da je trebalo, da su postojale jasno indicije da se lani reagira drugačije. Kažem, na jedan način tu jesu vezane ruke, ali uvijek postoji politička reakcija. Znači, vezane su ruke da ne može dati otkaz dok nije pravomoćna presuda. Ali uvijek postoji politička reakcija jer se lani taj sudar dogodio, ako se ne varam, tijekom radnog vremena i očito je da je gospođa bila u alkoholiziranom stanju tijekom radnog vremena, pa je to sigurno prekršaj radne discipline. No, ali kao što ste rekli, ne pokazuje SDP zapravo tu principijelnost. Više smo se bavili ovom borbom klanova cijelo vrijeme. Izgleda da se na neki način ta borba i nastavlja, ali sada više ne govorimo po županijskim ograncima. Sada izgleda, tako kažu bar mediji, da su se pojavile dvije grupe gradonačelnika. Ona takozvana neretvanska koja želi smijeniti Bernardića, želi Komadinu na godinu dana i jedna druga grupa koja, eto, navodno želi Bernardića ostaviti do izbora za Europski parlament. Aha, ova druga grupa su župani, to je županijska organizacija, da, ne gradonačelničke. Pa ja bih rekla, bih vas možda ispravila, dakle, prema istupima Miše Krstičevića i Nikola Domitrovića koji su u medijima istupali u ime ovih maratonaca sa Neretve, oni nisu nigdje zatražili Davorov. Dobro, nisu zatražili službeno, nego razgovaralo se o tome. Da, ali oni tvrde da se smije uzimati u obzir samo njihove javne izjave, a oni su dapače objašnjavali da Davor Bernardić ima legitimitet, tako da bih ja rekla da oni na jedan način isto očekuju da Davor Bernardić ostane, ne vidim tu nekakve velike do daljnjega, ne vidim tu neke velike razlike. Ali ja bih se možda malo odmakla od tih klanova i od maratonaca sa Neretve i od ovih koji su najavili okupljanje iz županijskih organizacija, pa da se okrenemo što je rješenje. Dakle, ja mislim da postoji rješenje. Ja sam možda jedna od rijetkih koja optimistično smatra da postoji rješenje i izlazi iz ove situacije. A rješenje je kompromis. Problem je u tome da niti jedan klan ne želi kompromis, nego i jedan i drugi klan želi rješenje tipa mi ili oni. Dakle, ako pogledamo to kao organizaciju, kad je organizacija u ovakvoj krizi, jedino rješenje koje vodi stabilizaciji organizacija, a ne eliminiranju jednog njezinog dijela, je rješenje kompromisa. Znači, sjesti za stol, razgovarati i vidjeti u kojim točkama se ta dva klana i eventualno ovi akteri, maratonci ili ovi županija nisu toliko, ja mislim, značajne ove priče, ali recimo ovi maratonci koji su se pojavili kao novi element, u kojim točkama se mogu dogovoriti. Tako da, ja mislim da postoji model u pet koraka, sam ga ja nazvala, kako izaći iz ove krize. Prva i osnovna stvar je postizanje kompromisa, političkog kompromisa, ne govorimo o kadrovskom kompromisu, između ova dva klana, o tome u kojem smjeru stranka treba ići i o tome što je potrebno u sljedećih godinu dana napraviti da se stranka stabilizira. To bi bilo neki prvi korak. Drugi korak, jasno, odlazak Davora Bernardića i preuzimanje VD-a i to na godinu dana, ne na 3 mjeseca. Zašto? Zato što je za treći korak stabilizaciju potrebno godinu dana. To ne možete u 3 mjeseca napraviti. Nama izbori sada u roku od 3 mjeseca samo nose nastavak klanovskih borbi i nastavak političkih eliminacija. Treći korak, proces stabilizacije sa svim postupcima koji su potrebni, jer stranka mora proći, oni to zovu potpuni reset, stranka se mora nanovo osmisliti, znači stranka mora nanovo doći stat na noge. Niti jedan proces u toj organizaciji sada ne funkcionira. I zato smo, nažalost, u ovako dubokoj krizi u kakvoj se nalazimo. Četvrti korak, politička platforma i definiranje načina izbora, govorimo unutar stranačkim izborima, za listu za Europski parlament, jer tu će vam biti sljedeći prostor sukoba, jasno, jer će htjeti mnogi na listu.
I zatim, nakon stabilizirane stranke i nakon, nadam se, dobrih rezultata na europskim izborima, unutarstranački izbori. I da se malo još vratim na ovaj dio oko Europskog parlamenta. Dakle, predviđam da će sljedeći niz val sukoba krenuti upravo oko toga tko će biti gdje na listi. Smatram da umjesto da to postane problem i ponovno jabuka razdora i ponovno područje strašnih sukoba između dva klana, da iz toga da to treba pretvoriti u šansu. Kako? Prvo, definirati jasnu političku poziciju o otvorenim temama koje će se na tim izborima otvarati. I drugo, ono što je bitnije, ja mislim da mi možemo tu napraviti korak naprijed i razmisliti o drugačijim izbornim modelima, govorimo o predizbornom modelu. Znači, recimo, jedna od mogućnosti je da stranka otvori proces, 12 mjesta je na listi, jel toliko će biti za svaku stranku, da stranka otvori proces kandidiranja za tu listu. Da zatim neka vrsta kadrovske komisije analizira kandidature pristigle i da potvrdi ili 24, znači ili 2 na jedno mjesto, ili 36 kandidatura. I da zatim stranka otvori predizborni proces za simpatizere, znači da napravi primaries, takozvani, jel? Predizbore, i da je to otvoreno javnosti i da kroz te teme, znači da prvo pozicionira politički jasno stranku i naše poruke i drugo sposobne ljude kroz to. I da na taj način stranka dođe do rješenja od 12 ljudi na listi. Znači, na takav način, ako uključite i simpatizere i članove i otvorite jednu široku javnu raspravu, napravite sučeljavanja, napravite tribine u velikim gradovima na tu temu, ali zaista ih otvorite za građane i za one koji za nas glasaju, to je recimo jedan od modela da se maknemo od ove negativne destrukcije sukoba dva klana i da pokažemo i inovativnost i kreativnost i na to da želimo čuti te glasače, što naši glasači smatraju tko treba biti 12 ljudi na listi. Ono što je jasno je da bi bilo kakav rezultat bio kvalitetan na tim europskim izborima, tih 12 ljudi mora biti 12 najkvalitetnijih imena u očima građana, a ne predsjednika stranke ili pojedinih interesnih skupina u stranci koje stranka trenutno ima. I meni se čini da je ovo, recimo, jedan od modela, sigurno nije jedini, ali da je ovaj model koji predlažem jedan od modela kako doći do kvalitetnih 12 ljudi na toj listi. I na kraju krajeva zaboraviti ove podjele i okrenuti tako se... Tako je, i okrenuti se kreiranju politike, političkih stavova, u ovom slučaju stavova vezanih uz Europsku uniju. Ali koliko se sluša članove, kao što ste vi, koji rade na rješenju problema, ne bave se egom, ne bave se nekakvim podjelama fotelja, koliko vas sluša vodstvo? Pa mislim, mene sigurno vodstvo ne sluša, niti jedno me nije slušalo, ono bivše me izbacivalo, a ovo me skoro izbacilo. Ali evo, da se malo ozbiljimo. Dakle, sad ću na problem. Znači, ovo je recimo jedan od modela rješenja u 5 koraka i konkretan prijedlog što se mene tiče za europske izbore. Problem je u tome što niti jedan od dva klana ne želi promjene. I ni jedan od dva klana nije orijentiran rješenju. Znači, oba klana žele zadržavanje statusa quo i u tome je naš problem. Tako dugo dok ne shvate da su nužne promjene da bi stranka išla dalje i da bi izašla iz ove krize, mi nećemo iz krize izaći. To je onaj pesimistični dio priče. Ja još uvijek vjerujem da ima dovoljno razuma na obje strane, znači kod vođa jednog i kod vođa drugog klana, da krenu u razgovor. Jer ono što morate znati je, oni nikada nisu sjeli za stol, dakle oni nisu razgovarali. Mi imamo sastanke tijela stranke, ali očite su dve stvari. Na tijelima tijela stranke ne funkcioniraju kako treba i na tijelima se ta kriza, da se je mogla, već bi se riješila. Dakle, ne može se riješiti ako se prije ne pripremi teren. I druga stvar koja je ključna, koju je pokazali su maratonci, to se od ozdola ne može rješavati. To je pokazala i moja kampanja u Zagrebu. Promjene, nažalost, ne mogu ići od ozdola zbog cijelog niza stvari. Tako je i ovo dole u maratonu dole u Pločama završilo. Znači, druga stvar, pored toga da tijela stranke ne mogu sama to riješiti, je da to mogu riješiti samo ključni donositelji odluka u stranci. Znači, i oni koji su u predsjedništvu i oni koji vode drugi klan koji su sad sankcionirali iz predsjedništva. Na njima je najveća odgovornost. Govorim jasno o imenima Rajka Ostojića, Zlatka Komadine, Davorka Vidovića, Franka Vidovića, recimo s ove strane, i Miše Krstičevića koji se sad nametnuo kao lider ovih maratonaca. I sa druge strane govorimo o imenima Peđe Grbina, Ranka Ostojića, Siniše Hajdasa Dončića. To su ljudi koji jedini imaju moć postići kompromis i krenuti u rješavanje ove situacije. Ukoliko se nastavi politika mi ili oni, oni će biti odgovorni za daljnje urušavanje stranke. Ne Davor Bernardić više, nego oni. E sad, tko je ta osoba koja će posjesti te dvije strane? Je li Zlatko Komadina taj koji može biti VD godinu dana, može u godinu dana koliko toliko stabilizirati stranku?
pomiriti te dvije sukobljene strane. Ovako, po statutu Zlatko Komadina kao potpredsjednik sa najvećim brojem glasova definitivno je ta osoba. Treba njega čuti, je li on spreman na to? Mi do sada to nismo čuli. Dakle, da li on to može? Sam ne može. Ima još jedna stvar koju sam zaboravila kad sam govorila ovih pet koraka. Dakle, drugi korak je postavljanje VD-a, to jest odluka o tome da VD vodi stranku godinu dana i osnivanje kriznog tima. Zašto? Jer niti Zlatko Komadina, niti Aleksandar Kolarić, niti bilo tko drugi to ne može sam izvesti. Sam nikako, da. Nažalost, predsjedništvo se pokazalo da nije u stanju iznjedriti kreativna nova rješenja, to smo vidjeli u ovih godinu i pol. Znači, potrebno je okupiti ono sposobnih glava što stranka ima, definirati krizni tim, znači neku vrstu izvršnog odbora, koji bi definirao prijedloge. Odluke će donositi stranačka tijela, to je jasno. Ali prijedloge za rješenja od toga kako treba promijeniti izborni sustav unutar stranke, od toga kako riješiti pitanje stegovnih postupaka, to su vam ove eliminacije, dakle tu se pluta, znači ova izbacivanja, znači tu se pluta po vodi jer nema pravila, jer se ne zna šta je šta. Od toga kakve su vrijednosti nove stranke, od toga kakvu političku platformu moramo definirati za europske izbore, pa nadalje, jel? Znači kažem, svaki proces u toj stranci treba redefinirati. Cijeli dio njezinog sadašnjeg političkog funkcioniranja ne funkcionira. To nije jedna stvar da ne funkcionira. Puno stvari ne funkcionira. I zato smatram da je VD uz izvršni, neku vrstu izvršnog odbora kao kriznog tima koji bi predlagao, analizirao i predlagao konkretna rješenja, znači pisao dokumente, i to je problem. Politika je jednim velikim dijelom, osim govora, pisana stvar. Mi smo to u našoj stranci zaboravili. Znači, ne pišu se programi, ne pišu se politike, ne pišu se rješenja, ne pišu se vrijednosne postavke, ne pišu se pozicijski papiri, znači politička platforma za pojedinu temu itd. Tako da to su stvari koje moramo mijenjati. A čujte, odgovornost nije na meni niti na drugim običnim članovima. Ja činim što mogu, razmišljam, konzultiram se i predlažem rješenja. Odgovornost je na onima koji su donositelji odluka i oni su tu da sjednu za stol, razgovaraju i pokušaju postići kompromis za budućnost SDP-a. I ono što je jako bitno reći za budućnost ovog društva. Jer za naše društvo je jako loša stvar da je stožerna stranka lijevog centra u ovakvim problemima. Prvo sam to htjela reći, oporba zapravo kao takva jedva da postoji, ajmo to tako reći. Odnosno, ono što analitičari kažu, vlada, odnosno HDZ, zapravo je u poziciji raditi što god hoće. Tako je. I tu su nedavno i Josipović i Anka Mrak-Taritaš sa pravom indignirano upozorili da je veliko opterećenje cjelokupnoj oporbi ovakva situacija u SDP-u koja politički ne funkcionira. Dakle, odgovornost ovih ljudi koje sam nabrojala i još nekih drugih imena u vodstvu stranke nije samo spram budućnosti SDP-a, nego je spram budućnosti Hrvatske. Naročito u ovoj situaciji gdje imamo, dakle, vladu takvu kakvu je, i s druge strane imamo trajne udare sa rigidne, radikalne desnice na tolerantnost ovoga društva i na kvalitetu društvenog života, ja bih rekla. Dakle, trajne zabraniteljske porive, za to je ključna reakcija najjače političke stranke. Ovakav kakav je sada SDP ne može braniti vrijednosti niti demokracije, niti tolerancije u našem društvu, jer se stalno bavimo sami sobom pa se ne stignemo baviti onim što nam je posao, a to je osigurati uvjete za kvalitetni život u Hrvatskoj. Što nakon tih godinu dana VD-a? Koga... Izbori, to sam zabrala, to je peta stvar. Pa da, izbori, da. Izbori obavezno, ali koga biste vi voljeli onda vidjeti da vodi SDP? Ovako, ja bih voljela vidjeti te izbore sa programima. Dakle, voljela bih jasno vidjeti ličnosti koje se natječu, znači pojedince, osobe, ali voljela bih vidjeti sadržaj. To je ono što nisam vidjela, na primjer, u zagrebačkim izborima. Dakle, osim mojeg tima koji je pripremio iscrpan sadržaj, niti jedan drugi kandidat nije pripremio nikakav program niti za Zagreb, niti za stranku. I taj dio se mora promijeniti, jer mi onda biramo samo manekene nečije ili nekoga ko se bira na temelju poslušnosti, članstva, odluci, hijerarhije, za koga treba glasati. Jel? Ne mogu vam reći neko pojedinačno ime, ali sigurna sam da će ključna je promjena cjelokupnog vodstva. Dakle, ključna je promjena platforme i ključna je promjena mentaliteta. Dakle, mi moramo birati ljude koji imaju podršku građana. Vrlo jednostavno. Mi ne biramo sami za sebe svoje vodstvo. Mi biramo svoje vodstvo za to da takvi ljudi kasnije mogu ići na liste i na izbore. Govorimo o izborima lokalnim i nacionalnim, znači za parlament. I to je onaj jedan shift. Mi smo do sada birali one koji su nama dragi, to jest ne mi, nego članstvo stranke. Mi moramo birati one koje građani percipiraju kao kvalitetne buduće političare. Znači, takve kandidate ja želim vidjeti i kandidatkinje u utrci za predsjednika i za predsjedništvo SDP-a Hrvatske za godinu dana. Ima li možda takvih osoba, evo, u ovoj starijoj postavi, da tako nazovem?
Pa ja sam sigurna da će se netko od te ekipe kandidirati za predsjedništvo, što je i logično. S druge strane, bilo bi dobro da shvate svoj dio odgovornosti, da jasno kažu svatko od njih da se neće kandidirati za predsjednika, jer oni nisu rješenje za predsjednika. Znači, oni nisu rješenje za prvu osobu. Zašto? Zato jer su oni kreatori problema. Znači, kad ste vi kreator problema, onda ne može biti donositelj rješenja. S druge strane, ono što se zalažem je, znači, još jedna novost, a to znači prestanak sa time da stranka radi sječu svih dosadašnjih kadrova svaki put kad dolazi novi kalif ili novi predsjednik. Jel? Znači, mi smo imali nakon Račana sječu svih Račanovih kadrova jer je stigao novi predsjednik Milanović. Sad gledamo pokušaje slične stvari, dakle, jednog diskontinuiteta sa Zoranovim, sa kadrovima Zorana Milanovića, potpunoga i njihovog guranja u stranu. Stranka je uvijek jača ako novi političari stoje na ramenima onih koji su bili prije njih. Znači, iz kombinacije i mladosti i novosti, a s druge strane i srednjih godina i iskustva političkog, stranka jača. Prema tome, jasno da će među kandidatima za vodeća tijela stranke biti i ljudi koji imaju političko iskustvo i koji su tu bili do sada. To nije sporno, to je nužno i to je ono što treba promijeniti. Dakle, ne možemo svaki put se obračunavati sa dosadašnjom garniturom. Evo, imamo novog kalifa. I za kraj, nekako vas uvijek to propitkuje, imate li vi ambicija voditi SDP? Je li došlo vrijeme za ženu na čelu stranke? A definitivno je došlo vrijeme za ženu na čelu stranke, to uopće nije sporno, pri tome ne mislim samo na sebe. Dakle, iza mene je poraz u gradu Zagrebu i trebalo mi je mjesec dana da prihvatim taj poraz, da analiziram zbog čega se taj poraz dogodio i zašto članstvo je odbacilo promjene. Mi smo dobili dobar rezultat, ja bih rekla, i ja i kolega Čiča koji je jedini zagovara promjene, to je bilo oko 500 glasova, 550, što mislim da je s obzirom da je izašlo 1500 zaista bio, i s obzirom kako su bili kontaminirani izbori, zaista bio dobar rezultat, ali ja sam na tim izborima izgubila. I moj tim je na tim izborima izgubio, i kolega Čičak, i znači reformska struja je poražena. Tako da mislim da u ovom trenutku sada nije najbolje pitanje da ja odgovaram na to pitanje. Za godinu dana ćemo vidjeti. Ono gdje sebe vidim je definitivno kao osobu koja može, zna i hoće nuditi rješenja za jači SDP i to sam pokazala. Da ne nabrajam sada što sam sve napisala, što sam sve predložila, koliko inicijativa sam pokrenula. Nadam se samo da će u budućnosti stranka za takve ljude, jer ja nisam jedina, mi imamo još takvih izvrsnih ljudi, za takve ljude imati otvorena, a ne zatvorena vrata kao što se meni događalo u prošlosti. I za to je ono za što se ja konkretno borim. A za godinu dana je daleko, vidjet ćemo, ali u ovom razdoblju od godinu dana definitivno želim doprinijeti tome da ta stranka da osvjetla svoj obraz i da konačno ja mogu postati ponosna i reći ja sam crvena, ja sam SDP-ovka, a ne da sada naši članovi govore pa dajte se više prestanite, govore vodstvo, jel, prestanite se svađati, ovo je strašno, kome ću ja reći od građana da glasa za SDP? Jel? To je ono što moramo promijeniti, to je ono što ja čvrsto vjerujem da se može promijeniti. A odgovornost najveća se nalazi na onima koji su donositelji odluka i koji drže moć u svojim rukama, a to su šefovi oba klana. Na, bit će svakako zanimljiva jesen, pratit ćemo naravno sve što će se događati u stranci, u Saboru, svugdje. Hvala vam na gostovanju. Hvala na pozivu.